dramski program Hrvatskog radija. Radio drama George Orwell 1984. Treći dio. Cijela šaka kruha u džepu. Sada samo da je nekako izvadim. Smith! Ruke van! Winston Smith! 6079! Ruke van džepova u čeli! Dobro. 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 Evo mičem ruku. Dobro. Bez naših pokreta! Dobro. Winston Smith! Dobro, dobro. Lice prema telekranu. Dobro. Bez naših pokreta. Ovo što mi se događa više ne bi opisao kao glad. Sada je samo nekakva tupa bol koja ne prestaje. Prošlo je 24 sata od kad sam zadnji put jeo. Ili možda 240 sati. Koliko sam već dugo ovdje? Ne znam. Svjetlo se nikada ne gasi. Nema noći ni dana. Ne znam niti jesam li na vrhu kakve zgrade ili duboko u zemlji. Ali znam da sam u ministarstvu ljubavi. U to jedino mogu biti siguran. Prema krikovima koji čujem i mučem i gledam i trpim, nalazim se u ministarstvu ljubavi. Nema druge. Volim te, Winston Smith. Volim te. Winstone, ne. Ne smiješ razmišljati o Juliji. Volim te. Šuti. Volim ja tebe, draga. Ali šuti. Ako ja trpim ovu muku, tko zna što rade Juliji. Ne, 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 prestani. Misli radije na mučenje. Ova pločica s mrljom od krvi... Tu su pretukli Parsonsa. Tada sam već znao što znači daleki jednolični zvuk čizme koja udara po tlu, po dlanu, po ruci, po glavi, po laktu, gdje god stigne. Dolazi novi zatvorenik. Sve je uvodio isti mladi stražar. To svi kažu. Taj put su doveli Parsonsa. To mu je bila prva greška. Ovdje moraš pustiti da te kazne.
se sjeti kako je stražar izvadio pendrek. Mislio sam, tko bi rekao Parsons, pravi partijski čovjek. On je živio po svim propisima. Čak je i svoju djecu učio da špijuniraju druge. Parsons! Winston! To je bilo prvi put da su mi telekrani dopustili da progovorim. Čudno... Razgovori se snimaju. Razgovori se temeljito obrađuju. Slobodno nastavite. Pa neka se snimaju. I onako sam gotov. Winstone, pomozi mi da ustanem. Htio bih sjesti pored tebe. Oprosti, morat ćeš sam. Ne mogu. Mislim da mi je stražar slomio nogu. A još su se prije tjedan dana pretukli da nisam mogao hodati. Gotovo je s nama, stare. Gotovo je. Ne razumijem. Zašto si ti ovdje? Misaoni zločin. Ne misliš valjda da će me strijeljati? Ha? Ljudi ne strijeljaju ako nisu ništa napravili, nego su samo nešto mislili. A što možeš protiv toga? Winstone, oni će uvažiti moju obranu. Jeli? To ti znaš kakav sam ja čovjek. Radio sam za partiju kako sam najbolje znao i umio. Je li tako? To je istina. Možda me pušite za 10 godina. Ili 20. Što kažeš? Što misliš? Momak kao što sam ja može biti vrlo koristan u logoru. A jesi li kriv? Naravno da sam kriv. Valjda ne misliš da bi partija uhapsila nevinog čovjeka? Misaoni je zločin grozna stvar, stari moj. Ulačiti se pod kožu. Što se dogodilo? Počeo sam govoriti u snu. Winstone, ja sam mirno radio svoj posao i uživao u njemu. Volio sam partiju i velikog brata. I još uvijek je volim. Svaki put kad bi nakon granatiranja prošao pored plakata velikog brata na ulici, ja bi ga malo očistio od prašine. Nisam imao pojma. Ja nisam znao da mi se cijelo vrijeme ta trulež nalazi u glavi. A što si rekao u snu? Rekao sam, dođe veliki brat. Da, to što sam rekao. Izgleda da sam to i ponavljao. Iako ima jedno dobro koje mogu izvući iz svega toga. Dobro? Što je u ovome dobro? Znaš li tko me je prijavio? Tko? Moja kćerkica. Tvoja kćer? Razumiješ li kako je pametna? A ima samo 7 godina. Prisluškivala je na ključaricu. Čula što govorim i odmah ujutro odjurila do patrole i prijavila moj misaoni zločin. To pokazuje da sam je odgojio u pravom duhu. Parsons, 5114. Soba 101. Idemo. Idemo! U tom trenutku... Stala je ona krvava mrlja. A onda su te Winstone ostavili samog u ćeliji. Kao što si i sada sam. Ti i ova mrlja od krvi. Winstone, dragi moj. Moram prestati misliti na Juliju. To mi je jedini zadatak. Tko zna što joj rade. Mučenje, Winstone. Mučenje je jedino dovoljno strašno da ti skrene misli s Julije. I opet mi kruli u trbuhu. Koliko dugo nisam jeo? Možda danima. Hoće li završiti kao onaj mršavac? Sjedio je tu, do mene. S vremena na vrijeme nešto krvi s nosa bi mu kapnulo na prsa radnog kombinezona. Taj čovjek je bio ličenje mučenja. I on bi sigurno umro od gladi da nisu došli po njega. Bamster, 2713, soba 101.
Idemo. A mršavac je odmah ustao i počeo se s nekakvom neočekivanom snagom braniti. Mislim da ga je strah vratio u život. Druže oficiru, nemate me zašto voditi u sobu 101. Zar nisam već sve rekao? Što još hoćete od mene? Nema ničega što ne bih priznao, ničega. Samo mi recite što hoćete i s mjesta ću priznati. Napišite i ja ću potpisati bilo što. Samo ne soba 101. Soba 101. Stražar je bio neobično miran. Kao da se suspreže da mršavome ne zabije čizmu u vrat. Mislim da se bojao da ga ne ubije. Izgleda da te za sobu 101 trebaju živog. Soba 101, rekao sam. Činite sa mnom što hoćete. Izgavnjivali ste me tjednima. Nastavite s tim i pustite me da umrem. Streljajte me, vješajte me. Pošaljite me 25 godina na robiju. Hoćete da vas pitam nekoga? Samo recite koga. Imam želju troje djece. Najveće nemaju 6 godina. Možete ih uzeti sve zajedno i prerezati im vrat pred mojim očima. Ja ću stajati i gledati, druže oficiru. Evo ja ću ih osobno zahvati. Samo ne soba 101. Ako je onda kada su odveli mršavoga bila ponoć, sada je jutro. A ako je bilo jutro, sada je večer. Nema smisla razmišljati o tome koje je doba dana. Ovdje svjetlo uvijek jednako blješti. Završili smo s pričom. Soba 101. Bole me kosti. Moram se nekako podići. Na noge. Na noge. Tako. Sad je bolje. Vrti mi se. Ove pločice kao da su od čelika. Ne mogu više ležati, a da me ne počnu boljeti kosti, niti ustati, a da mi se odmah ne zavrti. Ali O'Brien i dalje pazi na mene. Čak je bio tamo kada su mene i Juli uhapsili. On ima plan za mene, siguran sam. Nisam ja ovdje bez veze. Ja imam viši cilj. Ako ništa drugo, donijeće mi žilet da si prerežem krkljan. Tako se pomaže članovima bratstva. Moram ustati i pokazati O'Brienu da sam spreman. Još malo pa si ustao, Winstone. Tako. Ponosno čekaj O'Briena i žilet. O, čelik. Hladni čelik, žileti. U mojim kostima ispuda oko mene. I ova prokleta vena, neka boli. Bol je dobra. Jer kada ignoriram bol... Volim te, Winstone. Volim te. Vrati se panika, praznina, košmar. Julija. Znala sam da sam trebala očistiti iza one slike. Julija. Moja Julija možda u ovom trenutku vrišti od boli. Winstone, dragi, kada bi me mogao spasiti time da udvostručiš svoju bol, bi li to učinio? Da. Da bi. Udvostručio bi svoju bol da te spasim, draga. Winstone, prestani misliti o Juliji. Uostalom, je li uopće moguće dok stvarno trpiš bol... Poželjiti iz bilo kojeg razloga da ti se bol uveća. Ulazi stražar i još netko pored njega. Ne vidim. Proklete pločice odbijaju svjetlo. 6079. Ostani na mjestu. Gospodine, možete ući. Sigurno je. Nemoguće. To je... O'Brien. Winstone. Winstone, zar su i vas uhvatili? Mene su odavno uhvatili, ti si ovo znao, Winstone, od uvijek si znao. Isparit će me, ubiti i oderati kožu. Znači, došli ste mi olakšati muke, donijeli ste mi žilet? Ne. Ovaj stražar vadi pendrek. Može udariti bilo gdje, po glavi, po uhu, po ramenu, po laktu. Nezamislivo. Nezamislivo da jedan udarac može izazvati toliku bol. A gdje je svjetlo nestalo?
Sve mi je crno pred očima. Boli. Onesvijestiću se od boli. Ali jedno je sigurno. Nikad, ni zbog kakvog razloga na svijetu, čovjek ne može poželjeti povećanje boli. Pred boli nema junaka. Nema junaka. 670. Ništa se ne brini, Winstone. Ti si na mojoj brizi. Godinama te nadgledam. Ja ću te spasiti. Ja ću te učiniti savršenim. Ovdje. Na mjestu gdje nema mraka. Što se događa? Gdje sam? Ne mogu više izgovarati riječi. Osjećam kako mi se zglobovi razglavljuju. Puknut će mi kralježnica. Ti se bojiš da će ti se začas nešto slomiti. Obrajem. Posebno te strah za kralježnicu. Jesam li pravo? Ne odgovaraj mu, Winstone. Ovo je bilo 40. Možeš i sam vidjeti da ovaj brojčanik ide do 100. On te drži na umu tijekom našeg razgovora kako je u mojoj moći da ti zadam bol i da odredim jačinu te boli. Zato nemoj mi lagati. Jesi li razumio? Jesam. Je li ovo soba 101? Nije. Polako, Winstone. Doći ćemo i do sobe 101. A što je u sobi 101? Što će biti sa mnom? Trudim se oko tebe, Winstone. Trudim se, jer si vrijedan truda. Ti dobro znaš što je s tobom. Patiš od defektnog pamćenja. Nisi u stanju sjetiti se stvarnih događaja, a uvjeravaš samog sebe da se sjećaš drugih događaja koji se nikada nisu dogodili. Sada se čvrsto držiš uvjerenja da je tvoja bolest vrlina. U ovom trenutku, s kojom je velesilom Oceanija u ratu? Kad sam bio uhićen, Oceanija je bila u ratu s Orientacijom. Dobro. Oceanija je, znamo, od uvijek u ratu s Orientacijom. Ili to je istina? Taj brojčanik, ta struja koju me trese, ide do 100. Ne znam bi li mogao izdržati i 50. Istinu, molim, Winstone. Tvoju istinu. Reci mi, što ti misliš da se sjećaš? Sjećam se da sam tjedan dana prije nego što sam bio uhićen, nismo uopće bili u ratu s Orientacijom. Bili smo saveznici. Rat se vodio protiv Eurazije i trajao je 4 godine. Dobro, dosta. Evo je, Winstone. Kako da ti to približim? Postoji jedna partijska parola koja glasi: tko vlada prošlošću, vlada budućnošću, tko vlada sadašnjošću, vlada prošlošću. Ponovije, molim te, molim lijepo. Tko vlada sadašnjošću, vlada prošlošću. Misliš li ti, Winstone, da prošlost stvarno postoji? On je stavio ruku na pologu. Brojčanik je 45. Brzo, brzo odgovori. Ja ne znam. Nisi ti neki metafizičar, Winstone. Izrazit ću se preciznije. Gdje se nalazi prošlost? Ima li negdje neko mjesto, neki svijet opipljenih predmeta u kojem se prošlost još uvijek događa? Nema. Gdje onda prošlost postoji, ako uopće postoji? U dokumentima. Zapisana je. U dokumentima. I još? U glavi. U ljudskom sjećanju. U sjećanju. Dobro onda. Mi, partija, držimo u vlasti sve dokumente. A držimo u vlasti i svačije pamćenje. Znači da vladamo prošlošću, je li tako? Ali, kako možete spriječiti da se ljudi nečeg sjećaju? Kako možete vladati pamćenjem? Moji niste zavladali. Naprotiv, ti njime nisi zavladao. To te ovo i dovelo. Nisi se znao poniziti, nisi se uspio samodisciplinirati, nisi se htio pokoriti. Winstone,
Samo disciplinirani um može vidjeti zbilju. Ti vjeruješ da je zbilja nešto što postoji samo po sebi, nešto objektivno. Mislime, zbilja nije izmanjska. Pozorno slušaj. Brojčanik je na 45. Zbilja postoji samo u ljudskom duhu i nigdje drugdje. I to ne u pojedinačnom ljudskom duhu koji brzo propada, nego u duhu partije koji je kolektivan i besmrtan. Ono što partija kaže da je istina, to jest istina. To je činjenica, Winstone, koju moraš ponovno naučiti. Zato je potreban čin samouništenja. Naporu bolje. Moraš se poniziti prije nego postaneš razuman. Muti mi se vid. Ne osjećam ruke. Sjećaš li se da si u svom dnevniku napisao: sloboda je sloboda da se kaže kako su dva i dva četiri. Dnevnik je uništen. Vidio sam kako ga bacate u spomenu rupu. Još jedan primjer tvog bolesnog pamćenja. Sloboda je sloboda da se kaže kako su dva i dva četiri. Jesi li to napisao ili nisi? Jesam. On podiže ruku. Ide prema ručki. Koliko prstiju vidiš? Ipak je samo podigao ruku. Četiri prsta su ispružena, a palac je skriven. Četiri. A što ako partija kaže da nisu četiri, nego pet? Onda, koliko ih je? Četiri. Stavit ću brojčanik na 55. Ne, ne! Koliko prstiju? Četiri! Brojčanik na 60. Koliko prstiju? Prekinite! Prekinite, molim vas! Koliko prstiju? Lažeš. Ne vrijedi. Koliko prstiju? Ne znam. Ubićete me ako ovo ponovite. Svarno, ne znam koliko prstiju pokazujete. Bolje, puno bolje. Zaslužio si jedan mali dar. Što ćete s tom injekcijom? Ne brini. Bio si dobar. 674. Tako. Bio si dobar. Bio si dobar. 675. Sva moja bol nestala je u jednom trenutku. Pun sam nekakve topline. O'Brien, znao sam da se u tebe mogu pouzdati. Ma nije važno jesi li prijatelj ili neprijatelj. Ti si osoba s kojom se može razgovarati. Možda nije toliko važno biti voljen, koliko je važno biti shvaćen. Znaš li ti, Winstone, gdje si? Vjerojatno u ministarstvu ljubavi. Što misliš, zašto dovodimo ljude ovamo? Da priznaju. Ne, to nije razlog. Pokušaj ponovno. Da ih kaznimo. Ne, ne, ne i ne. Doveli smo te ovdje da te izliječimo, da te urazumimo. Ne zanimaju nas tvoji glupi zločini. Partiji nije stalo do očitog čina. Partiji je stalo jedino do misli. Kod nas nema mučenika. Stari sistemi su radili grešku, ljudi su umirali jer se nisu htjeli odreći svojih istinskih uvjerenja. Prirodno je da sva slava pripada žrtvama, a sva sramota pada na inkvizitora koji ih je spalio, ali ne više. Partija je usavršila stare metode. Mi iznad svega ne dopuštamo da se ljudi pobune protiv nas. Isparit ćemo te, Winstone. Izbrisat ćemo te iz povijesti. A zašto me onda mučiš?
Ti si upravo pomislio, ako te namjeravamo ubiti, čemu onda toliki trud da te tu toliko ispitujemo, odnosno mučimo? To si mislio, je li tako? Tako je. Ti si greška sustava, Winstone. Ti si greška u sustavu, Winstone. Mi ne uništavamo heretika zato što nam se odupire. Sve dok se odupire, mi ga uništavamo. Prije nego ga ubijemo, pretvaramo ga u našeg čovjeka. Rekao sam ti, Winstone, ja sam tu da te izliječim, da ti pokažem kako da izliječiš sam sebe. O'Brien zna točno što mislim u svakom trenutku. Njegov mozak je toliko velik da sadržava moj. Pa kako onda O'Brien može biti luđak, a ja da sam u pravu? Onda mora biti da sam ja luđak. Ludost je ako misliš da ćeš se spasiti, ma kako se potpuno predao. Pa čak i ako te pustimo da proživiš svoj život do prirodnog kraja, svejedno nam nećeš izmaći. Što ti se ovdje dogodilo vrijedi zauvijek. Potpuno ćemo te iscijediti, a onda ćemo te napuniti onim što mi hoćemo. Brojčanik pokazuje 90. Ne brini. Neće dugo trajati. Slušaj moj glas. S kojom zemljom je odranio u ratu? Ranio je u ratu s Orientalijom. Gdje ćeš ti se sada? Odranio je od uvijek u ratu s Orientalijom. Sjećaš ti se toga? Malo prije sam ti pokazao prste na ruci, gdje si pet prstiju. Sjećaš li se toga? Čudno. Pet prstija. Izviru izravno iz njegova učenja. Moja šaka je podignuta. Četiri prsta su mi ispružena. Palac je skriven. Ovdje ima pet prstiju. To su nas naučili još u školi. Jedan, dva, tri, četiri, pet. Pet prstiju. Čudno. Kako to da sam do sada mislio da vidim četiri prsta kada je očito da ih je pet? Sad znaš da je vidjeti pet prsti u barem moguće. Da. Lijepo, lijepo. Znaš, Winstone, ja volim s tobom razgovarati. Imaš pravo kada misliš da sam ja osoba koja te razumije. Tvoj mozak me podsjeća na moj. Samo što si ti slučajno lud. Evo, isključit ću brojčanik. Možeš mi postaviti nekoliko pitanja ako želiš. Što ste učinili s Julijom? Izdala te, Winstone. I to odmah, bez ikakvih ograda. Sve njeno buntovništvo, sva prepredenost, sva lakomislenost, sva sklonost prostoti, sve smo to iz nje istjerali. Bilo je to savršeno obraćenje, slučaj za udžbenike. Mučili ste je... Sljedeće pitanje. Postoji li veliki brat? Jasno da postoji. Partija postoji, veliki brat je utjelovljenje partije. A postoji li veliki brat isto ovako kako ja postojim? Ti ne postojiš. Nema smisla proturječiti O'Brienu. Postoji li pokret otpora, bratstvo i Goldstein? To će ti zauvijek ostati nepoznato. A što je u sobi 101? Ti znaš što je u sobi 101, Winstone. Svi znaju što je u sobi 101. Gotovi smo za danas. Evo još jedna nagrada. Bio si jako dobar. Sutra ću ti pokazati kako izgledaš. Još jedna injekcija. Hvala ti. Hvala ti. Hvala ti, O'Brien. Pogledaj se.
Ne želim. Winstone, pogledaj se tu u zrcalo. Pogledaj se kako izgledaš. Kako god da izgledam, znam da nećete pobijediti. Ja u to vjerujem. Ima nešto u svijetu, ne znam, neki duh, neko načelo koje nikada nećete nadvladati. Nepristojno je pričati okrenut leđima drugoj osobi. Svejedno, pomoći ću ti da shvatiš. Vjeruješ li ti u Boga? Ne. Koje je onda to načelo koje će nas pobijediti? Ne znam. Ljudski duh. A sebe smatraš čovjekom? Moralno superiornijim od nas? Da. Okreni se. Pogledaj se u zrcalo. Odbijam. Evo da ću te ja okrenuti. Pusti mi rame, boli me. Sve me... Tako. Da, prestrašio si se. Dobro se pogledaj. To sam ja. Pogledaj se u kakvom si stanju. Pogledaj taj gnusni sloj prljavštine po cijelom tijelu. Pogledaj tu gadost između nožnih prstiju. Pogledaj tu odvratnu, otvorenu ranu. Upravo je. Odvratan sam. Može li to što vidim u zrcalu stvarno biti čovjek? Znaš li da smrdiš kao jarac? Vjerojatno to više ni ne primjećuješ. Pogledaj se. Smršavio si 25 kilograma od kad si ovdje. Mogu ti slomiti vrat kao mrkvu. Koliko sam ja dugo ovdje? Koliko god mi kažemo. Tvori usta. Ostalo ti je desetak zubiju. I sigurno je vrlo lako. Što se radite? Ulo, sve. Izvadio sam ti zub s dva prsta. Sav si truo. Pogledaj se. Jedva se prepoznajem. I to ti je čovjek koji će spasiti čovječanstvo. Odvratan sam. Winstone, ovo ne mora vječno trajati. Može prestati kako želiš. Sve ovisi o tebi. Vi ste me doveli do ovog stanja. Ne, Winstone, sam si se do toga doveo. Ti si sve ovo prihvatio u trenutku kad si se postavio protiv partije. Pobijedili smo te, Winstone. Slomili smo te. Pogledaj se, no, pogledaj se još jednom. Ogavno, zar ne? Kakvom stanju ti je duh? Iskreno, mislim da u tebi više nije ostalo mnogo ponosa. Urlao si od boli, cilio si za milost, izdao si sve. Nisam izdao Juliju. To je točno. Nisi izdao Juliju. Istina je da si nam rekao sve što si znao o njoj, njezine navike, karakter, prošlost. Priznavao si najbeznačajnije pojedinosti, namirnice koje je ona kupovala na crnoj burzi, svaki ljubavni čin, sve ono neodređeno spletkarenje protiv partije, apsolutno sve si priznao, ali nisi je izdao. Upravo ste, u onom smislu u kojem ja razumijem vam tu riječ, nisam izdao Juliju. Ja je još uvijek volim. To je svakako istina. Vjerujem ti, Winstone, u ovom slučaju ti vjerujem. Recite mi, hoće li me ubrzo strijeljati? Vjerojatno neće još neko vrijeme. Ti si težak slučaj, ali ne gubi nadu. Svi se izliječe prije ili kasnije. Onda ćemo te strijeljati. Udebljao sam se. Ma da, malo sam se udebljao, ali na zdrav način. Baš dobro da mi je Obrajan ostavio zrcalo u ćeliji. I ova cigareta marke Pobjeda sjeda kao nikad prije. Već se ugasila. Stražaru, imaš vatre. Izvoli, Winstone.
slobodi. Hvala, mladiću. Pa lijepo je tebi tu. Imaš jastuk, madrac, pokrivač. Počinješ razvijati trbuščić. I te kako. 3 obroka dnevno dobivam, prijatelju moj. 3. Gle, školska ploča. Sloboda je robstvo, 2 i 2 su 5. To si napisao? Shvatio sam da je ludost suprotstavljati se partiji. Lijepo, lijepo. Znaš što mi je O'Brien jednom rekao? Što? Ako hoću... Mogu uzletjeti s ovog poda kao mjehur od sapunice. Shvatio sam što je time htio reći. Da? Ako on misli da može uzletjeti, a ja istodobno mislim da to vidim, onda se stvar zbilja i događa. Ne. Ne, Winstone, ne događa se zbilja. O'Brien ne može uzletjeti s poda kao mjehur od sapunice. Ti to zamišljaš. To je halucinacija. Ne, ne. Winstone, Winstone, kamo si otišao? Nikamo. Tu sam. Hoću reći da sam shvatio da istina nije neka izvanjska stvar. Istina je da se sve događa u glavi. A ono što se istodobno događa u svim glavama, istinski se događa. Napreduješ? Znam da ne mogu nikako to ubrzati, ali uskoro će me strijeljati. Osjećam to. Sve ovisi o tebi. To mi je rekao O'Brien. Mogu me poslati u radni logor, mogu me čak neko vrijeme pustiti na slobodu. To nekad rade, ili tako? A nekada. Tradicija je da te uvijek strijeljaju s leđa. Uvijek u poteljak, bez upozorenja, kad se najmanje nadaš. Jedva čekam. Vidimo se, Winstone Smith. Kako je sve ovo lako. Samo se treba predati i sve drugo slijedi. Prošlost je promjenjiva. Prošlost nikada nije bila mijenjana. Oceanija je oduvijek u ratu s orijentazijom. Ako partija kaže da je zemlja ravna, onda je ravna. A ako partija kaže da je led teži od vode, e pa onda je teži. Oni su te ovdje mučili tko zna koliko dugo. A tko zna što su ti radili. Ne možeš im to dopustiti. Odupri se. Ne. Ne sad. Gubim se. Čim sam pomislio na odupiranje partiji, više ne vidim ništa. Ne osjećam ništa. Gasim se. To je ona. Julija izlazi iz rijeke potpuno gola i radi onaj elegantni pokret rukom koji pripada drevnim vremenima. Pokret koji može uništiti partiju. Winstone, dragi. Julija, uskoro će me strijeljati. Moraš se odupriti O'Brienu. Nismo valjda živjeli uzalud. Poslušan sam partiji, ali i dalje ih mrzim. Ljubavi, ti to znaš. Predao sam se u mislima, ali duša mi je netaknuta. Lijepo je to. Strijeljat će me. Strijeljat će te, ali moraš umjeti slobodan. Kada ispucaju metak, prije nego ti metak probije lubanju, tebe će ispuniti mržnja prema partiji i velikom bratu poput golemog, bučnog ognja. Da. Da. I u istom tom trenutku, bom, doletje će metak prekasno ili prerano. Prosuće mi mozak prije nego me do kraja obrate. Umrijeti mrzeći velikog brata, to je sloboda. Umrijeti mrzeći velikog brata, to je sloboda. Ne brini, Julija, nikad te neću izdati. Winstone, probudi se. O'Brien, što? Razmišljao si kako da me prevariš. Sve sam ti dao, a ti si takav. O'Brien, prostite, ja volim velikog brata. Intelektualno je s tobom sve u redu, samo što emocionalno nisi postigao nikakav napredak. Reci mi, što istinski osjećaš prema velikom bratu? Mrzim ga. Mrziš ga, dobro. Onda je vrijeme da prijeđeš i posljednji korak.
zavoljeti velikog brata. Nije dovoljno da ga slušaš, moraš voljeti velikog brata. Što to znači? Soba 101. Jednom si me pitao što je u sobi 101, a rekao sam ti da već znaš odgovor, svi ga znaju. Ono što je u sobi 101, najgora je stvar na svijetu. Do sada nisam znao jesam li na vrhu kakve zgrade ili u podrumu. Ovdje je jasno. Soba 101 je duboko u zemlji. Ne mogu se micati. Najgora stvar na svijetu varira od pojedinca do pojedinca. To može biti da te ukopaju živog, ili smrt u plamenu, ili utapanje i nabijanje na kolac, ili 50 drugih smrti. U tvom slučaju, samo trenutak. Obran ustaje. Tek sad vidim. Tamo na stolu je nekakav kaves. Ne vidim što je unutra. Prekriven je nekakvom prljavom zelenom plahtom. Ne. Što je... Na što je to? Što je to na prednjoj strani kavesa? U tom slučaju, najgora stvar na svijetu su štakori. Što je to na prednjoj strani kavesa? Izgleda kao maska. To je otvor za lice. Ma nećete valjda! Sjećaš li se onog trenutka paničnog straha koji se ponavlja u tvojim snovima? Pred tobom je crni zid tame i nešto užasno je s druge strane zida. Znao si što je tamo, ali nisi se usuđivao priznati sam sebi. S druge strane zida bili su štakori. O'Brien, O'Brien, znate da to nije potrebno. Evo što? Što hoćete da učinim? Sama po sebi bol nije uvijek dovoljna. Ima slučajeva kada ljudsko biće može izdržati svaku bol, čak i na rubu smrti, ali za svakoga postoji nešto nepodnošljivo. Hrabrost i kukavički, to imaju veze s tim. Ako padaš s visine, nije nimalo kukavički uhvatiti se za konop. To je jednostavno instinkt. Isto tako sa štakorima. Oni su tebi nepodnošljivi. Oni su oblik pritiska kojemu se ne možeš oduprijeti. Koliko god bi to htio. Ali što tražite od mene? Što? Kako da ovo prekinem? Za sada... Pogledaj, otkriću ti kaves. Ogromni, 1, 2, 3, 4 ili ih je možda 5, odrasli su. Njuška im je tupa i krvoloč, na krzno im je smeđe, zreli veliki štakori, oni koji ubijaju djecu na ulici. Upavac! Upavac! Ti sada sigurno razmišljaš o tome kako su veliki ovi štakori i što će ti oni učiniti. Upavac! Odustani! Nitko te ne čuje osim mene. A ako te netko i čuje, sigurno mu je drago to što tražiš pomoć. Mi smo tu da ti pomognemo. Upavac! Da nastavim. Štakoje, mesožder, to valjda znaš. Sigurno si čuo da se žene ne usuđuju ostavljati djecu u nekim ulicama da ih ne bi pojeli ovakvi štakori. Oni pokazuju upravo nevjerojatnu inteligenciju u prepoznavanju bespomoćnosti kod ljudi. Kaves mi se približava. Ne! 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 Ti razumiješ kako je napravljen ovaj kaves? Maska će ti obuhvatiti glavu tako da ne ostavi nigdje izlaza. Pritisnuo sam prvu polugu. Kad pritisnem drugu polugu, vrata kaveza će se podići. Ove izglednjele beštije će izletjeti kao mes. Jesi li ikada vidio kako štakor skače, zaletjet će ti se u lice i zarovati ravno u njega. Kad kad napadnu, najprije oči. Kad kad prokopaju put kroz obraze i požderu jezik. Kave se približava, ne, samo to ne. Maska mi je blizu lica, ne vidim više ništa drugo osim njih. Vidim samo kanđe, brkove, žute zube. Ako pritisne drugu polugu, moja glava će se naći u kavezu s njima. Mogu li to i kako prekinuti, mogu li? U carskoj kini ovo je bila obična kazna. Hladno,
ti. Žica maske mi dodiruje lice. Vidim samo štakore. Volim velikog brata. Sada samo još moram primisliti drugu polugu i štakore će skočiti. Ima li način? Mora postojati. A da, da, da. Volim velikog brata. Učinite to, Juli! Ne, ne meni! Juli! Radite od nje što hoćete, meni je sve jedno. Izgrizite joj lice, oglodajte je do kosti, ne mene, Juliju, ne mene! Volim velikog brata. Sjajno! Ja padam brata. Kroz pod, volim. Kroz zemlju, kroz ocean, kroz atmosferu. Volim. Prazninu među zvijezde. Velikog brata. Sve dalje. Volim velikog brata. Dalje od štakora. Volim velikog brata. Bravo, Winstone. Sad si naš. Velikog brata. Volim velikog brata. Volim velikog brata. Volim velikog brata. Ubrzo će vijesti iz bojišta. Zadnji put su vijesti s Afričke fronte bile krajnje zabrinjavajuće. Eurazijska vojska strahovitom brzinom kreće prema jugu. U podnevnim vijestima nije se spominjalo neko određeno područje, ali po svoj prilici bojište se prenijelo do ušća Konga. Za vas uobičajeno. Times, šahovska ploča i trostruki džin. Hvala. Čekajte. Može li i specijalitet kavane? Saharin s klinčićem? O da, naravno, stiže odmah. Izvolite. Vaš saharin s klinčićem. Hvala. Platit ću odmah. Molim lijepo. Samo da vam vratim ostatak. Ne, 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 ne treba. Zadržite ostatak. Znate, dobio sam promaknuće. Sada mogu stalno naručivati specijalitete kuće, ne samo običan džin. Čestitam, čestitam. Veliki stan, sjajan posao, manje radim, a plaća puno bolja nego prije. Kad se samo sjetim što sam prije radio. Čestitam, vaš stol vas uvijek čeka. U lijevom kutu do prozora. Da, da, da. Što da kažem, tu se osjećam ko doma. Naša kavana je i vaša kavana. Ugodan dan vam želim. Netko napinje pušku. Iza mojih leđa. Vjerojatno onaj naoružani stražar. Upucat će me napokon. Pucaju uvijek u potiljak. Uvijek iznenada. Neka. Upucajte me. Duša mi je bijela kao snijeg. S radošću se prisjećam džina pobjeda sa Saharinom i života kojeg ste mi pružili. Što ti se ovdje dogodilo? Vrijedi za uvijek. Život kojeg si mi ti, obrane, pružio. Izliječio si me. 2+2=5. Nešto sam ubio u grudima. Spaljeno je. Iskorjelo je. Čak sam je i vidio nekoliko puta. Čim sam je vidio, stresao sam se od užasa. Lice joj je požutjelo i duga, tanka i rijetka kosa joj je prekrivala veliku brazgotinu na licu koja joj se ružala preko čela i sljepočnice. Njezino tijelo djelovalo je više kao kamen nego kao meso. Ništa nisam osjećao. Julia. Winstone. Izdala sam te. Izdao sam te. Kad kada ti zaprijete nečim, nečim čemu se ne možeš oduprijeti, o čemu ne možeš čak ni misliti, a onda kažeš
Nemojte to raditi meni. Napravite to nekom drugom. Napravite to nekome određenom. Tom i tom. I može se poslije čovjek pretvarati da je to bila lukavost. Da je to rekao samo zato da prestanu, a da nije stvarno tako mislio. Ali to nije istina. U trenutku u kojem se to zbiva, stvarno to misliš. Misliš da nema drugog načina da se spasiš i potpuno si spreman spasiti se i na takav način. Ti zaista hoćeš da se to dogodi drugom. Nije te ni najmanje briga što će taj drugi patiti. Stalo ti je jedino do sebe. Da, stalo ti je jedino do sebe. A nakon toga, prema toj osobi ne osjećaš više isto. Ne, ne osjećaš više isto. Mi bismo sada mogli leći na zemlju i raditi što god želimo. Ispred teleekrana. Nikoga više nije briga za nas. Nikoga više nije briga za nas. Ali to da mi nešto radimo, kako kažeš, što god želimo, stresao sam se od same pomisli. Stresao sam se od same pomisli na to. Mene preplavljuje užas od same pomisli. Moram se vratiti u kavanu. Vidjeti što će biti s bojnim pohodom naših. Znaš, vijesti sa Afričke fronte su krajnje zabrinjavajuće. Molim, velikom ratu ma. 40 godina mi je trebalo da shvatim istinu. O okrutnog li nesporazuma. Sve sam redom priznao. Sve sam upleo. Sve sam izdao. Ajde. Ajde, vidim ga. Posuda. Pred očima, na poslu, na ulici, na plakatima, u zrcalu. Vidim velikog brata i njegov brk kako se smiješi. Napokon je jasan njegov zagonetni osmijeh. Moj život je bio jedan okrutni nesporazum. Metak je ispucan. Uskoro će mi se zabiti u mozak. Velikog brata. Što je ovo? Suze. Nema veze, sve u najboljem redu. To su suze radosnice. Borba je završila. Ja volim velikog brata. Velikog brata. George Orwell, 1984. Treći dio. Urednica Lada Martinac Kralj. Dramatizirao Patrik Gregurec prema prijevodu Antuna Šoljana. Sudjelovali su Frano Mašković, Mladen Vasari, Petra Svrtan, Paško Vukasović, Irena Tereza Prpić, Tomislav Martić, Nenad Cvetko i Zoran Gogić. Glazbeni urednik i skladatelj Maro Market, ton majstor Srđan Nogić, redatelj Petar Vujačić. Dramski program Hrvatskoga radija 2021. godina.